Jedna od najljekovitijih biljaka na našim prostorima je svakako maslačak. Možda mislite da je maslačak obični korov koji raste u vašem dvorištu, ali prava istina je da se svi dijelovi ove biljke mogu koristiti za liječenje. Od korijena do lišća, stabljike i na kraju cvijeta. Da napomenemo da njegovo mlado lišće odlična je proljetna detoksikacijska salata i bogat izvor A vitamina. Budite sa nama do kraja ovog videa i saznaćete kako se pravi ulje od maslačka i čemu ono služi. Maslačak najbolje djeluje kod ženskih bolesti kao što su sprečavanje i liječenje bolesti dojki, cista, karcinoma, otečenosti i kod problema sa dojenjem. Jedan od najboljih načina za sprečavanje i liječenje ovih bolesti je korištenje ulja od maslačka. Pored toga, povijesno gledano, to je bio korišten lijek stoljećima. Kada ulje od maslačka koristite za masažu, opušta mišiće i smanjuje napetost. Također je odlično za hidrataciju suhe kože. Danas vam obraćamo pažnju na njegove cvjetove, koji liječe bolove, liječe grčeve u želucu, smanjuju depresiju, sadrže helenin koji poboljšava noćni vid, sadrže vitamin A i B12. Jednostavno rečeno, ulje od maslačka je ljekovito ulje koje se dobiva od cvjetova maslačka. Kako napraviti ulje od maslačka? Maslačak je jako rasprostranjen, tako da vrlo lako možete nabrati cvjetove koje možete iskoristiti za pravljenje ulja. Ali preporuka je da uberete cvjetove maslačka da se nalaze daleko od ceste i saobraćajnica, gdje maslačak nije izložen štetnim pesticidima. Cvjetove maslačka berite u jutarnjim satima. Poželjno je da jutro bude sunčano ili barem sačekajte da jutarnja rosa ispari sa biljaka. Berite cijele cvjetove koji su zdravog izgleda. Vodite računa da ne budu oštećeni. Za ulje od maslačka bit će vam potrebno cvjetovi maslačka koji su svježe ubrani, neko prirodno bazno ulje, maslinovo, bademovo ili sezamovo ulje, cjedilo, pamučna gaza i staklenka. Način pripreme ulja od maslačka. Uberite dovoljnu količinu cvjetova maslačka tako da bi mogli napuniti pola staklenke. Nakon toga napunite sa uljem, da prekrijete cvjetove. Ostavite staklenku na sunčano mjesto da stoji 2 tjedna. Tačno 2 tjedna, jer zbog vlage u maslačku, ako stoji duže, ulje se može početi kvariti. Svakih nekoliko dana provjeravajte ulje i lagano ga promiješajte, kako bi podstakli da cvjetovi oslobode svoja ljekovita svojstva u ulje. Nakon što stoji 2 tjedna,
Uzmite cjedilo, preko njega još dodatno stavite pamučnu gazu i procijedite ulje u čistu steriliziranu posudu. Obavezno stisnite cvjetove maslačka tako da iskapa svaka kap ovog ljekovitog ulja. Poželjno je da posuda bude od zatamnjenog stakla kako bi izbjegla negativni uticaj svjetlosti na svoje ljekovito ulje. Napomena: čuvajte ulje od maslačka na hladnom i suhom mjestu. Ulje možete koristiti nekih 9 mjeseci ako ga čuvate pravilno. Međutim, ako se pojavi loš miris u ulju, to je znak da je se pokvarilo i da ga trebate baciti. Ulje od maslačka za kožu se može koristiti samostalno ili se može dodavati u kreme i balzame. Dovoljno je da umasirate na bolno mjesto 2 do 3 puta dnevno. Cvjetovi imaju poseban efekat na dojke. Redovna upotreba ulja maslačka duboko opušta tkivo u grudima i pomaže u oslobađanju potisnutih osjećanja. Kada se redovno primjenjuje na dojkama, ulje maslačka daje bolji osjećaj dobrobiti i jača imunitet, a pomaže i u prevenciji raka. Ovo ulje se smatra bezbjedno za većinu ljudi, posebno kada se koristi lokalno na koži. Međutim, imajte na umu da je istraživanje i dalje veoma ograničeno i da njegova upotreba možda nije 100% bez rizika. Ljudi se zaista sve više okreću prirodnoj kozmetici, jer su njene prednosti za kožu nemjerljive. U moru kvalitetnih prirodnih sastojaka primjećujem da se ulje maslačka sve više cijeni. Možda ranije nije bilo toliko popularno, ali sada postoje brojna istraživanja koja jasno ukazuju na brojne prednosti ovog ulja za kožu i opšte zdravlje. Ako vam se svidio ovaj video, u znak podrške pretplatite se na naš kanal. Veliki pozdrav do sljedećeg videa.